Dobar dan, poštovani gledatelji i slušatelji hrvatskih medija. Pozdravljam vas ovdje iz Europskog parlamenta, iz našeg centralnog studija gdje imam goste iz Hrvatske, gospođu Željku Markić, predsjednicu udruge U ime obitelji i gospođu član upravnog odbora istoimene udruge. Oni danas borave ovdje u Europskom parlamentu povodom pete obljetnice referenduma o braku, prvog narodnog referenduma u Republici Hrvatskoj. Gospođo Markić, želim vam dobrodošlicu. Vidjeli smo tijekom konferencije kad ste predstavljali svoje aktivnosti, dobili ste podršku mnogobrojnih zastupnika iz drugih država članica koji su u stvari rekli da bi primjer kako je referendum u Hrvatskoj organiziran trebao biti primjer koji će oni rado prezentirati kod sebe i preuzeti ga, ali su došli predstavnici mnogobrojnih civilnih inicijativa i ovdje na europskoj razini i iz drugih država koji su također rekli da u stvari takav jedan primjer bi trebalo implementirati i pokazati da u stvari građanske inicijative itekako mogu imati utjecaj na donošenje odluka. Molim vas, evo sad na početku emisije vaš osvrt. 5 godina je prošlo. Kakve su refleksije? Pa evo, prvo htjela bih se vama zahvaliti što ste nas pozvali da i omogućili nam da ovdje u Europskom parlamentu obilježimo i proslavimo 5 godina od referenduma o braku u Hrvatskoj. Da, bilo je mnogo vaših kolega koji su izrazili podršku i koji su nas u stvari podsjetili na to da je evo jedna mala Hrvatska prva organizirala referendum o braku kao zajednici žene i muškarca, da su nakon toga slijedile brojne inicijative u drugim državama Europske unije, gdje su neke uspješno zaštitile ustavom brak kao zajednicu žene i muškarca i time djecu, za koju smatramo da trebaju odrastati u zajednici koja je najsličnija onoj u kojoj oni mogu jedino i nastati i biti rođeni, a to je zajednica muškarca i žene. Tako da mislim da je ta poruka da su građanske inicijative one koje mogu političarima koji su zainteresirani za ono što građani žele, u stvari pomoći da očitaju što je građanima važno i da onda oni djeluju u tom smjeru. Dakle, mi ne samo da smo prije 5 godina Ustavom zaštitili brak, mi smo počeli povećavati utjecaj građana na ono što se događa u njihovim državama i ojačavati mogućnost da građani budu orijentir za one koji ih trebaju politički predstavljati. Tako da, rekla bih da činjenica da u Hrvatskoj postoji takav veliki otpor prema referendumima sigurno ukazuje na nedostatak jedne demokratske kulture i jedan suženi prostor demokracije. Jer ako razmišljamo zdravorazumski, kojem političaru škodi ili može štetiti ako građani na jedan strukturirani, konstruktivan način izražavaju svoje stavove, mišljenja, argumentima. Tako da tu se ne radi o nikakvom neartikuliranom, da pače, postaviš pitanje, kažeš argumente za njega, mobiliziraš, potičeš ljude da se izjasne. Prema tome, kao što znamo, zemlje poput Švicarske i nekih drugih država koriste referendum kao alat koji onda pomaže političarima da provedu u djelo politike oko kojih se stvori društveno suglasje. Evo. Ali vidjeli smo da se pojavljuju otpori i nedavni primjer Rumunjske govori o tome da u stvari političari u državama članicama, oni koji su u aktualnim vladama, nisu baš susretljivi prema inicijativama raspisivanja referenduma. Vi, gospodine Munjin, imate direktnu komunikaciju sa svojim kolegama u Rumunjskoj. Vidjeli smo da je 3 milijuna ljudi potpisalo inicijativu za referendum o braku. Mi smo kao evropski parlamentarci podržali tu inicijativu jer se dogodila jedna blokada od strane rumunjske vlade koje su priječili da se taj referendum raspiše, a onda kad je konačno raspisan dogodilo se to da nije bilo dovoljno ljudi temeljem zakonske regulative kako bi referendum bio uspješan. Pa da li imate možda neke dodatne informacije kako je došlo do toga? Uvijek je problem u tome hoće li političari, dakle vladajuća većina, slušati građane. Dakle, 4 milijuna ljudi, 92% je glasalo za ustavnu zaštitu braka u Rumunjskoj, da se brak definira kao zajednica muškarca i žene u Ustavu ili će slušati nekakve druge interese, nekakve druge lobije, i to je ono što se događalo i u Hrvatskoj, događa se u Rumunjskoj, događa se u drugim državama, tako da je to jedan proces u kojemu treba sve više uključivati građane, dakle u procese donošenja odluka. U Rumunjskoj smo evo to vidjeli na najbolji mogući način na referendumu, a drugo što se postavlja pitanje su onda te regulative referenduma. U Hrvatskoj koji je jedan od najstrožih zakona o referendumu. Vidjeli smo da upravo i u Rumunjskoj je na tom području bilo opstrukcija, da nisu dopuštali da, dakle, je važeće ovih
ovih 20% građana, dakle, koji su izašli, nego su stavili da je 30%, preporuka Venecijanske komisije da ne bi trebalo uopće biti kvoruma za izlaznost i na jedan, dakle, netransparentan način su formulirali referendumsko pitanje, dakle, od vladajući, tako da građani zapravo nisu znali za točno za što glasuju, nego su dali jeste li za promjenu ustava, tako nešto je bilo pitanje. I ne samo to, u Rumunjskoj je sada bio problem isti koji smo mi imali na drugom referendumskom izjašnjavanju, biramo zastupnike imenom i prezimenom, kad smo prije 4 godine željeli promijeniti izborni sustav u Hrvatskoj. Dakle, da u Rumunjskoj su sada tvrde da je računaju postotak od 18%, od 18 milijuna kao birača, a tvrde ljudi koji se bave time u Rumunjskoj, da u Rumunjskoj teško da ima više od 15 milijuna birača. Dakle, mi smo imali situaciju da je ministar Bauk, SDP-ov ministar uprave, tvrdio da mi nismo prikupili dovoljno potpisa 2014. zato što je tvrdio da u Hrvatskoj ima 4,1 milijun birača, a na izborima koji su bili nekoliko mjeseci nakon toga je bilo 3,7 milijuna birača. Prema tome, rekla bih da metode zaustavljanja građana su u stvari slične preko medija, dijela medija koji ne radi profesionalno svoj posao se napada, govori neistine, otežava se komuniciranje i javna rasprava. Drugo je da se kroz institucije države zloupotrebljava da bi se otežalo građanima da se izražavaju. U konačnici ja smatram da takav pristup, takvi odnosi nepoštivanja jedne strukturirane, zakonitog izražavanja volje građana, birača, dovodi do rasta populističkih grupa. Jer toga što su ljudi nezadovoljni i onda bilo tko im dođe i počne im pričati neku priču koju žele čuti, jedan dio ljudi u nju povjeruje. Prema tome, smiješno je da političari koji ne dopuštaju građanima da se uključe u društvene procese, stalno kritiziraju populiste. Pa zašto ne puste oni građane da s njima izravnije i bolje komuniciraju? To bi bilo, slažem se s vama, jedino ispravno da u stvari građani zajedno sa svojim izabranim predstavnicima zajednički kreiraju politike. Jer ponekad se treba doista staviti u aktualni trenutak i vidjeti koje su promjene nužne da bi sustav bolje funkcionirao. Političari su tu radi građana, a ne građani radi političara. No da ne cvjeta cvijeće niti na evropskoj razini kad govorimo o evropskim građanskim inicijativama, govori i činjenica da s jedne strane imamo jedan odličan instrument koji je Evropska unija omogućila građanima, a to znači da građani mogu, ukoliko prikupe 1 milijun potpisa u 1/4 država članica, pokrenuti građansku inicijativu za promjenom zakonske regulative na evropskoj razini i potom, u stvari, Evropska komisija procjenjuje tu inicijativu i odlučuje hoće li uzeti u obzir zahtjeve građana ili neće. Zanimljivo je da su do sada uspjele 4 takve inicijative. Dakle, oni su dovoljno sakupili potpisa da bi ušli u razmatranje kod Evropske komisije za promjenu izbornog zakonodavstva u temama koje su delegirali. Ali najzanimljiviji podatak je u stvari da su od te 4 inicijative. 3 inicijative bile uspješne, a jednu je komisija odbila. Onu koju je komisija odbila odnosi se u stvari na zahtjev građana, a temeljen je na odluci Evropskog suda za ljudska prava da se prestane financirati uništavanje ljudskih zametaka i provođenje istraživanja na njima, to jest da se zaštiti pravo na život kao temeljno ljudsko pravo. Tu je komisija ignorirala gotovo 2 milijuna potpisa građana i rekla da ne postoji potreba za nikakvom dodatnom aktivnošću. Kako to komentirate? Pa, komentiram da se radi da na razini Evropske komisije vidimo isto udaljavanje političara od onih kojima trebaju služiti, koje onda vidimo i u nekim zemljama članicama. I taj trend da ne poštuješ građane, da ne poštuješ, a puna usta su ti istovremeno demokracije. Stalno pričaš o demokraciji, o toleranciji, o poštivanju, o udruživanju, o koji su još to izrazi koji stalno se ponavljaju. A sve na kraju spadne, nažalost, da je prazna priča. Jer mi u stvari toleranciju i uključivanje, poštivanje ne testiramo na tome kad se svi mi slažemo. Mi ga testiramo kad se ne slažemo. Dakle, ti se ne moraš slagati sa stavovima tih ljudi. Ako su oni prikupili 2 milijuna potpisa, ti si dužan to provesti nepristrano i pošteno. A de facto mi smo danas suočeni sa situacijom da određene grupe, često povezane lijevo-liberalne, koje stalno govore o važnosti slobode, mi se slažemo, slobode govora, slobode mišljenja, su prvi koji svoje neistomišljenike
označavaju, etiketiraju, sprječavaju. I onda to, nažalost, ima svoj odraz i u dijelu političara i institucija. I taj način vođenja, bilo Europske unije, bilo Hrvatske, bilo Rumunjske, ne može dati plodove. On ne može dati plodove zbog toga što mi vidimo i u mnogo većim uvjetima nepoštivanja građana, njihovih prava, da ljudi ne pristaju. U totalitarnim uvjetima ljudi dalje ustraju u svome. Prema tome, put rasta je postizanje suglasja, konsenzusa, ali na međusobnom poštivanju argumenata. Dakle, ako mi ne možemo voditi argumentiranu, već ideološku raspravu, na razini Hrvatske, na razini Rumunjske, na razini Europske unije, onda smo u velikim problemima. Jel? Onda, nažalost, nećemo moći rasti onako kako bismo svi željeli. Ja bih još rekao da je ono što mislim da je problem tog paralelnog govora, dakle da se govori demokracija, a s druge strane se odbijaju građanske inicijative koje su inicirali građani. Mislim da je onda velik problem što ljudi zbog toga gube povjerenja u institucije, dakle koje bi trebale štititi njihove interese i pomagati im da ostvare njihova prava, i mislim da to dugoročno neće zapravo donijeti dobro ni u državama članicama gdje se odbijaju građanske inicijative, ni na razini Europske unije. Tako da mislim da se treba potpuno promijeniti pristup. Ali rekla bih da možda ipak vaša inicijativa jest dobar primjer, jer je ona na kraju unatoč svim preprekama uspješno završila. Bilo je nekih poteškoća u samoj provedbi, no danas ipak imamo ustavnu promjenu onakvu kakvu ste zamislili, kakvu ste predložili, i to jest jedan pokazatelj da građani mogu utjecati na javne politike. U međuvremenu ste izašli sa još nekoliko inicijativa koje su doživljavale također dosta ozbiljan otpor. U čemu je problem? A uvijek je problem u istim stvarima, dakle u tome, kao što je gospođa Markić spomenula, da se manipulira sa brojem birača, koliko je potrebno dakle prikupiti potpisa da se raspiše referendum. Vidjeli smo sada i u 2018. dakle sa inicijativom Narod odlučuje, kojeg je U ime obitelji dio, da se manipulira sa mjestima prikupljanja potpisa, dakle da se stavljaju preveliki nameti zapravo za prikupljanje potpisa, tako da se opstruira uopće mogućnost pokretanja inicijative. Sada je nova inicijativa od strane aktualnog ministra uprave Kuščevića, dakle da se donese zakon kojim će se izjednačavati zapravo političke stranke i građanske inicijative, što će opet staviti nove namete za pokretanje inicijative. Tako da vidimo cijeli taj dan trend postrožavanja od 2013. do danas, da se nije promijenila atmosfera u smislu da su građanske inicijative postale prihvaćene od političkih kasti i predsjednika vladajućih stranaka, nego vidimo i daljne otpore. A ono što je 2014. dakle, što mislim da je bio uspjeh, iako je tadašnji ministar Bauk rekao da nije prikupljeno dovoljno potpisa, i tu njegovu brojku od 4,1 milijun je prihvatio Ustavni sud, iako je samo prije nekoliko mjeseci u izborima za Europski parlament smo vidjeli da je potrebno skupiti 3,7 milijuna birača, bilo što znači da je bilo potrebno skupiti 370 tisuća potpisa. Dakle, do danas su građani još više razumjeli zašto je potrebno mijenjati izborni sustav. Imali smo nekoliko preslagivanja, imamo primjere političke korupcije i sa predstavnicima, sa zastupnicima nacionalnih manjina. Tako da mislim da građanske inicijative u kojem god obliku se pojavljuju, bilo kao referendumske inicijative ili inicijative za donošenje nekog zakona, primjerice U ime obitelji je predložila izmjene zakona o radu prije 2 godine, one uvijek donose radi nekakav... Zaštite, radi zaštite ljudi koji moraju raditi nedjeljom, vi ste isto u to uključeni aktivno. Dakle, neradna nedjelja je ono što mi želimo postići za ljude koji rade i u trgovinama i da budu zaštićeni. Tako da onda sve te inicijative zapravo na kraju donesu plod, bilo za neku buduću inicijativu ili da se te teme otvore u javnosti i adresiraju. Samo šteta je da one donose plod na tako jedan mukotrpan način. Prirodno bi bilo da se stvara kad konstruktivno djeluješ, daješ prijedloge, da se stvara jedna sinergija, zajedničko djelovanje koje daje rezultate najbolje za zemlju. A mi u stvari postižemo, mi se borimo sa političarima koji bi nas trebali predstavljati kao da su oni naši neprijatelji, a ne kao da trebaju biti naši predstavnici. Ali imate li možda osjećaj da ipak taj odjek koji žele postići građanske inicijative nekako ima tuplji zvuk u istočnoevropskim zemljama koje vuku
neko postkomunističko nasljeđe. Kad se uspoređujemo sa zapadnom Evropom, čini se da tamo ipak i sa odobravanjem i sa određenim uvažavanjem se prihvaća kad građani dolaze sa određenim inicijativama. Da nekako u zapadnoevropskim zemljama se u stvari građanske inicijative ne uvijek, ali u većini slučajeva shvaćaju kao jedan doprinos i pomoć, dok u istočnoevropskim zemljama se od strane vladajućih struktura stvaraju prepreke kako te građanske inicijative nikad ne bi uspjele i zaživjele. Rekla bih da je odnos prema, kao što ste i sami dali primjer, inicijative One of Us, zaštite nerođenih, nju se drugačije tretiralo nego druge, evo, u Europskoj komisiji. Prema tome, rekla bih da se prema nekim željama, kao što je zaštita braka, obitelji, djece, jednako odnose, nažalost, u svim državama Europske unije. Međutim, ono što je razlika, i dobro ste to primijetili, razlika je u tome da u tim zapadnim državama duže postoje institucije. I te institucije nisu formirane kako bi pogodovale jednoj grupi, već one ipak jače oruđe za građane i veće neovisnost sudstva i državnog odvjetništva u smislu sprječavanja djelovanja građana. Dok u našim državama su institucije još uvijek mlade, rekla bih, podložne koruptivnim učincima, a istovremeno totalitarni način vladanja, kao što ste rekli, je puno svježiji u ljudima. Prema tome, neki određeni postupci, određena komunikacija, evo ovo, na primjer, da građanska inicijativa Narod odlučuje, nije dopušteno imati promatrače. To je, na primjer, nešto što imate pravo, ni jedna zapadna zemlja se s tim ne bi mogla proći među svojim građanima. Da kažeš, samo ćemo mi brojati, a mi smo protiv toga. Dakle, sigurno da tu postoje te razlike, ali istovremeno bih rekla u našu korist da smo mi, zbog tog našeg totalitarnog iskustva, puno brže prepoznajemo kad nas neko pokušava totalitarno tretirati. I mislim da je zato toliki otpor u zemljama i Višegradske skupine i brojnim drugim državama Europske unije da mi želimo demokraciju. Nama je stalo da smo mi slobodni. Toliko smo dugo čekali da budemo slobodni. Želimo sad u toj demokraciji živjeti autentično, a ne samo da se o njoj priča. Logično je, naravno, da građani budu dio sustava svake države, da daju svoj doprinos, da mogu izreći svoje mišljenje, da se ne moramo nužno slagati u svemu, ali dijalog čini u stvari komunikacija koja dolazi i prolazi u oba smjera, a ne samo u jednom smjeru. Nekako i ovdje na evropskoj razini, kad promatramo posebice temu zaštite obitelji, zaštitu ljudskog života, nekih opće ljudskih vrijednosti, čini mi se da se sve više stvara jedna fronta koja želi te teme koje u stvari spadaju u temeljna ljudska prava i koja nisu u nadležnosti Evropske unije, nego država članica, dići na razinu Evropske unije, oduzeti to pravo supsidijarnosti državama članicama i odlučivati na način da propisuje kako ćemo obrazovne sustave imati, kako ćemo zdravstvenu zaštitu imati, tko ima pravo živjeti, a tko nema pravo na to, i da nas žele odmaknuti od onih temeljnih vrijednosti za koje možemo reći da smo ih naučili za svojim obiteljskim stolom. Kakva je situacija zemljama istočne Europe, u novim državama članicama, starim državama članicama, da li vidite neku poveznicu i da li vam se čini da će ipak tu države članice kroz instrument njihove uloge u vijeću jednostavno podvući crtu i reći da je dosta bilo miješanja i Europske komisije i nekih inicijativa koje dolaze iz Europskog parlamenta u stvari koje su propisane temeljnim ugovorom o osnivanju Europske unije i koje spadaju u nadležnost država članica, znači u segment supsidijarnosti. Da, mislim da svakako treba zaštititi supsidijarnost i ono što vidimo, dakle, u srednjoj Europi, da postoji ta jedna svijest o važnosti obitelji, o značaju obitelji, koja se sve više gubi zapravo u zapadnim zemljama. I stoga mislim da je potrebno na razini Europskog parlamenta, na razini Europske komisije, dakle, u europskoj politici, ponovno aktualizirati obitelj, dakle, kao onu koja donosi mnoge koristi pojedincima, dakle, samim supružnicima, djeci, cijelome društvu, i na taj način staviti u središte politike. Dakle, vidimo da mnoge politike koje se donosi zapravo uopće ne uzimaju u obzir obitelj kao faktor, kao doprinos, i mislim da se to treba promijeniti. Dakle, to nema veze sa ideologijom bilo kakvom, nego upravo sa znanosti, i na taj način i sa mnogim istraživanja to
pokazuju i mislim da treba to aktualizirati u Europskom parlamentu, jer nijedna politika zapravo neće biti potpuna i neće donijeti one rezultate koji se očekuju ako se obitelj kao temeljna jedinica društva ne uzme u obzir. I mislim da to evo, države Srednje Europe, među kojima i Hrvatska, ima više svijesti o tome i građani imaju više svijesti nego u zapadnim zemljama, i da su to na građanske inicijative koje mogu pomoći da se te teme aktualiziraju na europskoj razini. Evo, i za kraj bih vas pitala, gospođo Markić, nekako vaš dojam kad pogledate Hrvatsku unazad 27 godina, koliko smo sad evo neovisnosti proslavili, i to usporedite sa današnjom situacijom, čini li vam se ipak da se krećemo prema naprijed? Da, krećemo se prema naprijed, i ja nikad ne zaboravljam i mislim da mi nikad ne smijemo zaboraviti da je u našu neovisnost ugrađena ta ogromna žrtva branitelja hrvatskih, obitelji koje su dale svoje najdraže zato da bi mi mogli biti slobodni. Mi smo postali neovisni na jedan teži način nego druge zemlje Europske unije. Morali smo se boriti u ratu za ono što je bilo naše i pobijediti u tom ratu. I mislim da ta borba za da onda ta država koju imamo da bude poštena, da bude socijalno osjetljiva, da bude pravedna, da bude demokratska, da mi imamo još veću obavezu za to se boriti nego možda u nekim drugim državama. Ali ja vidim jako puno ljudi koji žele kvalitetu i bore se i zalažu, koji su autentični, i ja sam optimistična, pogotovo kad gledam ove mlade ljude koji donose toliko toga novoga i dobroga. Tako da ja sam sigurna da uz pomake kvalitetnije, bolji izborni zakon, bolju zaštitu obitelji, bolju zaštitu poljoprivrede, promicanje naših poljoprivrednika, neradnu nedlju, borbu protiv korupcije, kad bi to sve kako će ići naprijed, tako će se stvari popravljati. Tako da. Hvala vam lijepo, gospođo Markić, gospodine Munjin, zahvaljujem što ste bili moji gosti u Europskom parlamentu, što ste predstavili jednu od najuspješnijih civilnih inicijativa koju je jedna država članica na inicijativu građana i naroda uspjela provesti i time postali primjer drugima. Želim vam puno uspjeha u vašem radu. Vas, dragi gledatelji i slušatelji, pozdravljamo ovdje iz srca Europske unije, iz Brisela, iz Europskog parlamenta. Želimo vam svako dobro i na kraju jedna poruka. Vi kao građani imate pravo davati inicijative, sudjelovati u njima i nemojte zaboraviti da na kraju narod odlučuje.